19. sati, dobrovečer, dobrodošli u Dnevnik. Ja sam Vlado Marić, ovo je Vijest dana. Potvrđeno za N1, Bakir Izetbegović pročitao pismo iz Haga, traži se izjašnjenje o legitimitetu Sakiba Softića. Dragan Čović najavio žurnu sjednicu predsjedništva BiH. A komunikacija sa institucijama izvan Bosne i Hercegovine, to će biti moje insistiranje, mora ići kroz jedan glas iz Bosne i Hercegovine. Ostanite s nama iz večerašnjeg Dnevnika, još izdvaja. U Banjoj Luci cjelodnevno zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske. Jedina tema, zahtjev za reviziju. Očekuju se zaključci. Hoće li politički predstavnici iz ovog entiteta nastaviti rad u državnim institucijama? Milorad Dodik poručio. Ovo je naravno jedna ozbiljna kriza, izazvana svim pravnim propustima koju čini Bakir Izetbegović. Zastupnici koalicije Domovina napustili zasjedanje. Dragan Vikić i ostali izjasnili se da nisu krivi za zločine koji se dogodio u Velikom parku u Sarajevu kada je ubijeno 8 pripadnika JNA. Prema podacima Svjetske banke, Bosna i Hercegovina 16. zemlja po iseljavanju. Zabrinjavajuću statistiku mnogi vidjeli kao priliku za prijevaru i zaradu. Termine za razgovor u veleposlanstvu predaju na internetu. Izaslanstvo Europskog olimpijskog odbora u BiH vlada optimizam u povodu organizacije Europske olimpijade mladih 2019. Za N1 je potvrđeno, Bakir Izetbegović je pročitao pismo iz Haga. Međunarodni sud pravde, kako tvrdi, traži izjašnjenje o legitimitetu Sakiba Softića. Hrvatski član predsjedništva Dragan Čović najavio je sazivanje žurne sjednice predsjedništva BiH. Istodobno u Banjoj Luci cjelodnevno zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske o zahtjevu za pokretanje postupka revizije presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid. Sve prate uživo reporteri N1 u Sarajevu i Boris Brezo, u Banjoj Luci Anđelka Marković. Prvo ćemo do Borisa. Dakle, Bakir Izetbegović je pročitao pismo iz Haga. Jesu li ostala dva člana predsjedništva Borisa pročitala i što točno stoji u pismu? Bošnjački član predsjedništva Bakir Izetbegović danas kasno posle podne pročitao je pismo iz Međunarodnog suda pravde u Hagu i to nam je potvrđeno u njegovom kabinetu. Izetbegović tvrdi da se u pismu traži pojašnjenje u vezi sa legitimacijom agentu Bosne i Hercegovine Sakibu Softiću prema odluci predsjedništva iz 2002. godine. Kako tvrdi bošnjački član predsjedništva, do konfuzije je došlo nakon što su Mladen Ivanić i Igor Crnadak poslali sudu u Hagu dva pisma, i to prvi put u julu 2016. i drugi put u februaru ove godine, u kojim su pokušali da ospore legitimitet Sakibu Softiću. U uredima Čovića i Ivanića su nam rekli da službenim putem do ovog trenutka pismo iz Haga nije stiglo u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, tako da je ostalo nejasno na koji način je Izetbegović pročitao ovo pismo. Inače, danas ranije u toku dana hrvatski član predsjedništva Dragan Čović je rekao da očekuje da ukoliko pismo stignu danas ili sutra, predsjedništvo sazove hitnu sjednicu i na toj sjednici donese jednoglasnu odluku u vezi sa zahtjevom o reviziji presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid i agresiju. Evo kratkog sažetka današnjeg dana. Međunarodni sud pravde u Hagu možda ponovno okupi članove predsjedništva i pitanje zahtjeva za reviziju vrati u institucije. Za takav razvoj situacije navijaju bar dva člana, Ivanić i Čović. Oni očekuju da Haški sud u pismima traži očitovanje predsjedništva o zahtjevu za reviziju presude. Ukoliko tako bude, Dragan Čović očekuje sazivanje hitne sjednice kolektivnog šefa države. I ne samo to, smatra da bi sa te sjednice u Međunarodni sud pravde trebalo vratiti jednoglasan stav ove institucije. Ako to pismo dođe sutra, da ćemo se žurno sastati i tražiti rješenja kako zaštiti Bosnu i Hercegovinu, a komunikacija
sa institucijama izvan Bosne i Hercegovine, to će biti moje insistiranje, mora ići kroz jedan glas iz Bosne i Hercegovine. Čović nije želio da otkrije kako misli postići konsenzus u predsjedništvu ako se zna da su stavovi dijametralno različiti. Prema prošlosedmičnom pokušaju odlučivanja, Ivanić je bio protiv revizije, Izetbegović za, a Čović bi, da je bilo glasanja, bio suzdržan. Kakav će sada biti ishod ukoliko uopšte i bude prilike da ga vidimo, ne želi prejudicirati. Da ću maksimalno doprinos ako treba sjediti 5 sati izvan svjetla javnosti u tim konsultacijama da nađemo to rješenje. Umjesto žive izjave Bakira Izetbegovića, pisana reakcija stiže iz centrale SDA. Ova stranka saopštava da je činom predaje zahtjeva za reviziju presude to postalo pravno pitanje koje je u isključivoj ingerenciji suda. U tom kontekstu treba shvatiti pismo registrara suda upućeno članovima predsjedništva. SDA uz poziv da se prestane sa politizacijom ove teme odgovara i na odluku SDS-a da prekinu saradnju sa Izetbegovićem. Za stranku Demokratske akcije su neprihvatljivi i besmisleni pokušaj da se ova situacija koristi u svrhu bojkota ili smanjivanja radnog kapaciteta institucija Bosne i Hercegovine. Zato jučerašnju tvrdnju SDS-a o suradnji sa SDA uz prekid saradnje sa predsjednikom SDA odlučno odbacujemo i smatramo je neozbiljnom. Nemoguće je sarađivati sa SDA da se nasarađuje sa njenim predsjednikom. Pravno-politička zavrzlama sa revizijom presude prelila se i na funkcioniranje države, prijeteći da preraste u dosad neviđenu krizu. Međunarodna zajednica za sad samo poziva na smirivanje tenzija. Mi podstičemo sve političare da se smire, da ne pretjeruju, te da ne blokiraju državne institucije na nivou na kojem je sve potpuno paralizirano. Također pokušavamo da podstaknemo sve da poštuju procedure donošenja odluka koje su u toku. No i sami akteri aktualne krize u Bosni i Hercegovini pozivaju sami sebe na smirivanje tenzija, ali očito ništa ne čine da bi se ona i ublažila. Prema tome, ono što sada znamo jeste da je Izetbegović upoznat sa sadržajem pisma, ali ne znamo da li je i kada će ostala dva pisma doći u kabinete Ivanića i Čovića, te da li su sva tri pisma istog sadržaja. Neizvjesno je da li će doći do sutrašnje hitne sjednice predsjedništva, s obzirom da je prošlo sedmični pokušaj sazivanja sjednice propao. I Sarajeva ćemo do Banja Luke. Anđelka, je li završilo cjelodnevno zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske? Su li eventualno doneseni neki zaključci? I znali se kako će se politički predstavnici iz Republike Srpske u konačnici ponašati u državnim institucijama? Ne, Vlado, zasjedanje još nije završeno, zaključci nisu usvojeni, zapravo tek sada se usaglašavaju zaključci koji će kasnije biti izneseni na ovom zasjedanju Narodne skupštine. Danas je sjednici prisustvovao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić, koji je rekao da on ne brani Srbiju, već da upozorava na van institucionalno djelovanje Bosni i Hercegovini. Također je rekao da je on pripremio novo pismo za Međunarodni sud pravde u Hagu, ali da ga neće poslati po ustaljenoj proceduri, već da će poslati po izaslaniku ministru spoljnih poslova. Sjednici je prisustvovao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je rekao da je u Bosni i Hercegovini sa predajom zahtjeva za reviziju presude došlo do velike krize, te da je ta kriza izazvana nizom postupaka bošnjačkog člana predsjedništva Bakira Izetbegovića. Ovo je naravno jedna ozbiljna kriza, izazvana svim pravnim propustima koje čini Bakir Izetbegović. Ali ne smijemo zaboraviti sve druge koji su tako slikovito opisuju politike koje su se vodile prema Republici Srpskoj. Ne smijemo zaboraviti, naravno, sve što je radila međunarodna zajednica, prije svega visoki predstavnik, na kršenju Dejtonskog sporazuma. Koliko smo samo imali kriza i poniženja zbog toga. Teza koju je razvio gospodin Izetbegović da ranije agent Softić ima još uvijek mandat i da on ima pravo sam, bez predsjedništva i bilo kog drugog organa, sam kao pojedinac, da pokreće reviziju koja uvlači zemlje, različite zemlje i opšte političke prilike unutar Bosne i Hercegovine u problematičnu situaciju je potpuno pogrešna i čak pomalo naivna, da ne kažem djetinjasta.
Sjednicu su poslanici koalicije Domovina napustili nakon što su iznijeli svoje stavove da legitimitet agenta Softića nije upitan. Također su rekli da do zahtjeva za reviziju presude možda ne bi ni došlo, da su parlamenti u Republici Srpskoj i Srbiji usvojili deklaraciju kojom se zabranjuje negiranje genocida, te da presuđeni za ratne zločine nisu dobijali ordenje i počasti. Smatramo da nije mjesto razmatranja ove tematike, obzirom što smatramo da ova tematika podnošenja zahtjeva za reviziju presude pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu je isključivo pravno pitanje i još bi podcrtao moralno pitanje. I mi prema ovoj tematici hoćemo tako da se i odnosimo i ne želimo i ne možemo više da slušamo ovakve priče koje su već saslušane ovih dana u glas. Dakle, zaključci još nisu doneseni, oni se tek usaglašavaju. Jedan od predloga od strane predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika jeste bio izmjena krivičnog zakona, što bi zapravo značilo da predstavnici Republike Srpske bi trebali zastupati stavove koji budu usvojeni u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Ukoliko ne bi zastupali te stavove, bili bi krivično odgovorni, te da te izmjene krivičnog zakona stupe na snagu od 1. januara 2019. godine. O političkoj krizi u Bosni i Hercegovini izvijestili Boris Brezo i Anđelka Marković. Ostanite s nama u nastavku Dnevnika, evo i ostalih vijesti koje su obilježile dan. 20.000 malodobnika prošlo je kroz logore u Bosni i Hercegovini. Za društvo i državu danas su nevidljivi. U sebi nose jedan veliki kamen, jedan veliki teret. Teret bola. Teret bola još veći iz razloga što oni koji su činili zločine nad njima danas Bosnom i Hercegovinom hodaju apsolutno slobodni. Dragan Vikić, Jusuf Pušina i Nermin Uzunović i Mladen Čović izjasnili su se da nisu krivi za ubojstva 8 vojnika JNA u Velikom parku u Sarajevu 1992. godine. Optuženi su za kazneno djelo ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. Suđenje četvorici bi trebalo početi za 15 dana. Dragan Vikić, Jusuf Pušina, Nermin Uzunović, Mladen Čovčić suočit će se uskoro s 80 svjedoka i oko 400 dokaznih materijala u kojima će tužilaštvo Bosne i Hercegovine pokušati dokazati njihovu krivicu, nakon što su se sve četvorica izjasnila isto. Časni sude, nisam kriv. Osmerica pripadnika JNA zarobljeni su u aprilu 1992. godine u sarajevskom naselju Dobrinja. Pripadnici policijske stanice Novi Grad uputili su ih u dom policije gdje se tada nalazila baza specijalne jedinice MUP-a Republike Bosne i Hercegovine na čelu s komandantom Draganom Vikićem. Tu su posljednji put viđeni živi. Posmrtni ostaci dvojice su pronađeni, za ostalima se još traga. Branilac Dragana Vikića Fahrija Karkin kaže kako će proces biti dugotrajan. Tužilaštvo je skupilo 10 predmeta koje je vodio u Bosni i Hercegovini i koje je stiguo. To je hrpa papira, ukupno sam ja pročitao do sada 5700 stranica, dokumenata, izjava i tako dalje. A šta očekujemo? Očekujemo onako kako se izjasnio i moj klijent, ne kriv. Porodice žrtava vjeruju da iza čitave priče ne stoje samo četverica optuženih i nije im jasno zašto se na optužnicu čekalo više od 20 godina. To se trebalo podići odmah poslije rata, ali eto, pravda će doći kad tad. U jednu ruku mi je drago što je to krenulo, međutim nije to samo četvorica ljudi koje oni optužuju. Ima ih još koji su učestvovali u njihovom zarobljavanju i likvidaciji. I dok je sudnica suda Bosne i Hercegovine bila prepuna Vikićevih pristalica, a ispred zgrade ga dočekao transparent podrške i aplauz, treći optuženi Nermin Uzunović, koji je u vrijeme ubistva vojnika JNA bio pripadnik jedinice Juke Prazine, negodovao je zašto niko osim Vikića nije dobio podršku javnosti, kazavši kako ga je država napustila nakon svega što je za nju učinio. Ja znam šta mi čeka, ja sam svjestan koja je ovo kazna. Ovo nije kazna godinu dvije, ali niko ne pita ni mene, ni moju porodicu, ni moju djecu kako se ja ponosim.
kako je meni. Kako sam ja poručao kuću, ostali konta sa mnom biti, što doći kući neću. A oni znaju da će doći kući, za njih se zna. Gdje je nama podrška? Ma koja podrška? Gdje tu piše Nermin u Zulem? Gdje piše? Gdje tu piše Nermin? Piše Viks, ne piše Nermin. U novinama ne piše Nermin, nema ljeba, jest. To ne piše nigdje. Na pogrešnoj adresi je čovjek. Meni je žao što su borci do ovoga došli. Ovo je sramotno, ali ovo nije ovdje ni mjesto ni vrijeme. Ovo se ide ministru za boračka pitanja. Javne podrške nije bilo ni za optuženog Jusufa Pušinu, bivšeg pomoćnika ministra policije, niti za Mladena Čovčića, također pripadnika jedinice Juke Prazine. Sumnja se da su Uzunović i Čovčić učestvovali u likvidaciji osmerice zarobljenih vojnika ili uklanjanju tijela u cilju prikrivanja dokaza. Vikić i Pušina sumnječe se između ostalog da su kao rukovodioci policijskih, odnosno sigurnosnih struktura, znali što se dešava, ali da nisu učinili ništa da procesuiraju i sankcionišu počinioce, te nisu spriječili skrivanje dokaza i uklanjanje tijela žrtava. Adisa Imamović, N1, Sarajevo. Danas su se navršile 24 godine od zločina u Štrpcima u kojem su pripadnici Vojske Republike Srpske ubili 20 civila nesrpske nacionalnosti koje su prethodno izveli iz vlaka koji je prometovao na relaciji Beograd-Bar. Tijelo Halila Zupčevića pronađeno je krajem 2009. godine u selu Sjedača na obali jezera Peručac, a posmrtni ostaci Rasima Ćorića, Jusufa Rastodera i Ilija Zaličine pronađeni su u istome jezeru 2010. godine, dok se za ostalim tijelima i dalje traga. Za zločin u Štrpcima pravomoćno je osuđen samo Nebojša Ranisavljević pred Višim sudom u Bijelom Polju u Crnoj Gori. Tim povodom održana je komemoracija u Prijepolju, a nevladine organizacije Žene u Crnom, Fond za humanitarno pravo i Inicijativa mladih za ljudska prava organizirale su i mirnu akciju ispred glavnog ulaza u Beogradski željeznički kolodvor pod nazivom Pamtimo zločin u Štrpcima. Od nadležnih institucija države Srbije zahtevamo da se procesuiraju ne samo puki izvršioci, nego i oni planeri i naredbodavci ovog zločina. Tu pre svega mislim na čelne ljude Železnice Srbije, Vojske Jugoslavije i MUP-a Srbije iz onog vremena. Također od Tužilaštva za ratne zločine tražimo da potvrde optužnicu i od Veća za ratne zločine da počne da procesuira 15 uhapšenih osumnjičenih za ovaj zločin. U povodu obilježavanja Dana neovisnosti BiH u Sarajevu će 1. ožujka premijerno biti prikazan 4. dokumentarni film Saveza logoraša u BiH Djeca iza žice, koji govori o malodobnicima koji su prisilno bili zatočeni u logorima tijekom rata od 1992. do 1995. godine. Medina Began sa samo 3 godine našla se u logoru blizu Bosanskog Novog u kojem je prije rata živjela sa porodicom. Još kao dijete proživjela je strahote logora. Prebacivali su nas sa vagonima za stoku. Znači, to su bili zatvoreni vagoni koji su nas također kao djecu, to je za nas bilo jako strašno. I dok sam stanovala u Austriji, to je baš nedavno bilo. Imala sam priliku susresti se sa zatvorenim vagonima koji su mi vratili sve to sjećanje na sve što je bilo i prošlo. I nije bilo lako vidjeti nakon toliko vremena opet sličan vagon kroz koji smo mi prolazili ljudi, a sad se prevoze, na primjer, stoka. Prema evidenciji Saveza logoraša, oko 20.000 maloljetnika prošlo je kroz koncentracione logore u Bosni i Hercegovini. Iz ovog udruženja ukazuju na nemar društva prema životima i sudbinama ovih ljudi. Kreću se, žive s nama, ali u sebi nose jedan veliki kamen, jedan veliki teret. Teret bola. Teret bola je još veći iz razloga što oni koji su činili zločine nad njima danas Bosnom i Hercegovinom hodaju apsolutno slobodni. Djeca iza žice naziv je dokumentarnog filma koji govori o maloljetnoj djeci koja su preživjela torturu koncentracionih logora širom Bosne i Hercegovine. Također, u filmu se govori i o fenomenu otkupljivanja maloljetnika iz logora o kojem do sada nije bilo mnogo podataka. Jedan maloljetni logoraš je otkupljen u Višegradu. Sati su ga dijelili od toga da li će ga ratni zločinac Milan Lukić osuđen na doživotnu kaznu zatvora pred Međunarodnim tribunalom za ratne zločine u Hagu, odvesti na Čupriju Mehmed Paše Sokolovića i ubiti, baciti u Drinu, ili će njegova majka skupiti 2000 maraka da bi ga otkupila.
Tvorci filma poručuju kako njihova namjera nije pozivati na mržnju, već njegovati kulturu sjećanja te pozvati na procesuiranje odgovornih za zločine. Vladimir Čolaković, N1 Sarajevo. Vijest koja je danas odjeknula i izazvala dosta pozornosti, biskup Mostarsko-duvanjski i Trebinjsko-mrkanjski Ratko Perić smatra da se Gospa nije ukazala u Međugorju. Nakon što su presnimljene i prepisane audio trake koje sadržavaju razgovore pastoralnog osoblja u prvih tjedan dana sa dječacima i djevojčicama koji su tvrdili da im se ukazala Gospa, biskup Perić kaže da sa punom odgovornošću može potvrditi nevjerodostojnost tih navoda ukazanja. A ako se prava Gospa Isusova majka nije ukazala kao što nije, onda su sve to samozvani vidioci, navodi biskup Perić. Najava imenovanja posebnog izaslanika Svete Stolice za pitanje pastorala u Međugorju, koji na ljeto ove godine treba podnijeti izvješće sa prijedlozima, ponovno je otvorila raspravu o pitanju međugorskog fenomena. Podsjetimo da je uoči dolaska u Sarajevo Papa Franjo izgovorio kontroverznu poruku u kojoj je rekao da Gospa ne radi u pošti, pa da svaki dan šalje poruke. A podjele unutar same crkve postoje i u svezi sa političkog ustroja Bosne i Hercegovine. Nakon što je u javnosti ponovno aktualiziran stari prijedlog biskupske konferencije o ustroju BiH kroz 4 multietničke regije, isplivale su podjele unutar samih crkvenih organa, ali i potvrđeni suprotni stavovi u odnosu na prijedlog HDZ-a Bosne i Hercegovine. Tina Jelindister. Bosna i Hercegovina bi prema prijedlogu biskupske konferencije iz 2005. bila ustrojena u 4 multietničke regije, formirane prema ekonomskim, saobraćajnim, prirodnim, historijskim i geografskim kriterijima. Nijedan od naroda ne bi mogao imati više od 40, odnosno manje od 30% udjela u zakonodavnoj izvršnoj vlasti. Prijedlog je aktualiziran nakon nedavnog intervjua sekretara biskupske konferencije Ive Tomaševića kao odgovor na učestale izjave u 3. federalnoj jedinici. Dragan Čović ga danas nije želio komentirati jer mu je prijedlog star gotovo 12 godina, kako izjavio, nije poznat. Nisam još nigdje pročitao stav katoličke crkve u Bosni i Hercegovini oko preuređenja Bosne i Hercegovine. Tako ja bih mogao spekulirati šta misli sad pojedini, ne znam, svećenik u Bosni i Hercegovini, ne pada mi na pamet. Zato su nedavno reagirali iz biskupije Mostar, potvrdivši još jednom duboke podjele koje postoje unutar crkve po pitanju ustroja Bosne i Hercegovine. U otvorenom pismu postavlja se pitanje o vlasti koje ima Ivo Tomašević, ali i podsjeća na ranije stavove hercegovačkog biskupa Ratka Perića iznesene i kroz promemoriju, a u kojoj se mogu iščitati jasni obrisi prvo 3. federalne jedinice. Sada se pokazalo da postoji razdor i unutar vrha katoličke crkve i da za razliku od bosanskog dijela te crkve, zapravo hercegovački dio kojeg personificira Ratko Perić i mostarski ordinarijat su na liniji temeljnih ideja i rješenja Dragana Čovića i HDZ-a. Dijametralno suprotni stavovi Mostara i Sarajeva nisu zapravo nepoznanica za one koji bolje poznaju odnose unutar crkve u Bosni i Hercegovini. Od ratnih 90. pa sve do danas različita razmišljanja o tome kako bi to Bosna i Hercegovina trebala biti ustrojena. Zbog toga i dijametralno suprotne poruke koje su se mogle čuti, a koje su upućene na hrvatskom političkom vrhu. Od 3. entiteta federalizacije do multietničkih regija. Na prijedlogu biskupske konferencije HDZ 1990. najavio svoj prijedlog ustavnog rješenja Bosne i Hercegovine. No koliko je u ovom trenutku uopće moguća priča o preustroju države, Dijana Zelenika nije optimista. Ovi koji evo su nekakvi lideri, da ih nazovemo sva tri naroda, nisam ubjeđena da im je to u interesu zbog eventualnih procesa koji mogu uslijediti nakon toga, koje kratko nazivam sanaderizacijom. U razgovoru za ovdašnje medije sam kardinal Vinko Puljić napade koji su međuvremenu uslijedili, posebno od hrvatskih medija, označio manipulacijom i uvredom, podsjetivši da se 12 godina prijedlog ignorisao. Međutim, sada nitko nije iščitao što smo mi predložili, nego su tada jednostavno prešutili, nije niko protiv bio. Kardinal Puljić nije optimista da bi plan biskupske konferencije danas mogao biti proveden u djelo, no različita promišljanja u crkvi nije komentirao. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. Na sjednici Ekonomsko-socijalnog vijeća Federacije BiH predstavnicima sindikata i poslodavaca predstavljeni su prednacrt zakona o porezu na dohodak i prednacrt zakona o doprinosima. Ipak sjednica je nakon nekoliko sati na tomu i završena, budući da po pitanju od dva bitna zakona koje predviđaju oporezivanje toplog obroka, regresa, prijevoza, nagrada, tri partnera imaju potpuno različita gledišta.
ide na teret radnika ili poslodavca sa nižim primanjima. Dakle, tamo će država zahvatiti više, a rasteretit će ove s višim platama. Da li će to ići na teret poslodavca i radnika? To je sad stvar kompanije. Smanjenje doprinosa, odnosno nema nikakvog doprinosa za poslodavce, 33% treba da plaća radnik i kakav je neutralan efekat ukoliko će taj topli obrok više ga nema, ukoliko prevoza više nema, ukoliko regresa više nema i na to sve što nema treba radnik da dobije manju platu. Kakav je to neutralan efekat? Neutralan efekat ne može biti neutralan za svakoga. Znači, neutralan efekat je nekom je više, nekom je manje, pa je to nekakva neutralnost što se tiče prihoda izvan proračunskih fondova. A predstavljeni su i podaci o rezultatima reformske agende za BiH. Zaključak je, naša zemlja se nalazi u nezavidnoj poziciji u ekonomskoj, ali i političkoj sferi. Istraživanja pokazuju do sada je implementirana tek polovina od predviđenih mjera iz reformske agende, te je od ukupno 172 mjere usvojeno svega njih 79. Reformska agenda imala za cilj da popravi ambijent za poslovanje na način da rastereti davanja za državu. Fiskalna, parafiskalna i doprinose. Ništa od ovoga se još uvijek nije desilo. Uprkos tome, s druge strane se dešavaju novi nameti. Upitan odnose li se mjere iz reformske agende i na budžetske uštede, te zašto vlada troši milion na vozila, federalni premijer odgovara. Godišnje se ta su vozila stara oko 10 godina, kupuje 87 vozila, ova vlada je kupila samo 4 do sada. Znači, u dvije godine samo 4, a trebalo da ih zanovi 160. I došli smo u poziciju da vozila staju i da ostavljaju nam naše službenike po putu. I taj milion je maraka u budžetu. Do sad je uvijek bilo 4,5. Znači, do 2014. godine je 4,5. Mi smo ove godine predvidjeli milion maraka i to je dovoljno za 16 ili 17 vozila. I novonastala politička kriza u Bosni i Hercegovini mogla bi negativno utjecati na ekonomski rast i razvoj u našoj državi, poručuje to šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark. Vrlo je važno da ekonomija nije postala talac ove posljednje krize nastale zahtjevom za reviziju presude. I bitno je da se ekonomske reforme kroz reformsku agendu koju ste već pokrenuli mogu najzad i započeti, što je suštinski cilj za sve ovdje. O lošoj poslovnoj klimi u našoj državi svjedoče i podaci da za prvih 9 mjeseci prethodne godine direktna strana ulaganja iznose tek 81 milijun konvertibilnih maraka, ili 0,27% BDP-a, što je drastičan pad u odnosu na prethodne godine. Bosna i Hercegovina je trenutno najlošije rangirana evropska zemlja na listi Svjetskog ekonomskog foruma, a u protekle godine nije zapažen ni značajan pomak u pogledu poslovnog okruženja u Bosni i Hercegovini. Neira Selimović, N1, Sarajevo. A upravo zbog loše ekonomske situacije mladi odlaze. Skoro 170 tisuća državljana BiH boravi u Njemačkoj. To su najprecizniji podaci Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice koji će biti objavljeni u dokumentu Migracijski profil BiH, a koji svake godine objavljuje Državno ministarstvo sigurnosti. Za oko 4,5 tisuće porastao je broj državljana BiH u Njemačkoj u 2016. godini u odnosu na godinu ranije. Imigracijske trendovi neki su ipak iskoristili kao priliku za zaradu. Da je Savezna Republika Njemačka jedna od omiljenih destinacija za migracije stanovništva iz Bosne i Hercegovine, odavno je poznato. Ono što nije bilo poznato je da je ovaj migracijski trend za mnoge postao zlatna koka. Da bi u Njemačku otišli zbog posla ili spajanja porodice, građani Bosne i Hercegovine moraju na listu čekanja kako bi zakazali termin i predali zahtjev za vizu, a pojedinci na internetu tvrde da sve mogu srediti brže. Najbržom je trenutku septembar što vam ja mogu srediti. A kako vi sredite? Samo mi recite, eto da znam, možete li mi stvarno pomoći? Pa mogu vam stvarno pomoći, vjerovatno za taj glas nešto nije vrijed, vjerovatno davno bi vidio stan stikalo. A kako možete završiti, samo me zanima. Pa nije skoro kako ja mogu završiti, znači to je najmanji problem. Vi ako nešto sumnjate, bilo ste kao mene lično u zemlji, ili ćemo se naći sve, pa ćemo ja pokazati kako to sam završio termina. Pa kako će ja to završiti, to je najmanji problem. Koliko da planiram para? 100 km. Preko 6000 članova broji Facebook grupa u kojoj Bosanci i Hercegovci traže prečicu za Njemačku. To su većinom prevare. Sve što mogu ljudi sami uraditi, to im stoji na stranci, jer u nesreći
oni uzimaju novac. Ima ljudi i danas dani sjede za kompjuterom i riktaju termine sebi za druge ljude i tako zarađuju. Znači, ne pomaknu se s mjesta, oni su već dobri jedno 2-3 hiljade maraka. Ali teško je doći do termina. Velika je navala preko, šta ja znam, evo ja čekam taj termin od decembra. Dobio sam jednom odbijenicu, dobio sam drugi puta odbijenicu. A da je angažovanje trećeg lica za posredovanje besmisleno, odgovor je koji je N1 još u decembru dobila iz ambasade Savezne Republike Njemačke. Aplikanti se sada u svako doba mogu registrovati za termin, te će u svim slučajevima biti dodijeljen najraniji mogući termin. Nije potrebno niti ima smisla da se treća lica angažuju za zakazivanje termina. Najveći broj Bosanaca i Hercegovaca, oko 170.000, boravi upravo u Saveznoj Republici Njemačkoj. To su podaci migracionog profila Bosne i Hercegovine, dokumenta koji svake godine objavljuje Ministarstvo sigurnosti. Taj broj veći je za oko 4.500 nego 2015. godine, to su pokazali podaci Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice. Ovaj broj dovoljno ilustruje trend iseljavanja iz Bosne i Hercegovine, trend koji su brojni po svojoj prilici iskoristili kao priliku za zaradu. Aida Hadžimusić, N1, Sarajevo. Ostanite s nama, u posljednjim minutama Dnevnika pogledajte. Kaos na dodjeli Oscara. La La Land krivo proglašen najboljim filmom. Nakon početne pomutnje, kipić ipak u rukama ekipe Mjesečina. Izaslanstvo Europskog olimpijskog odbora u posjetu je Sarajevu i proveli su cijeli dan sa skupinom za organizaciju EUFA 2019. čiji su domaćini Sarajevo i Istočno Sarajevo. Među mnogo nepoznanica i problema, kako novčanih, tako i organizacijskih, situacija ipak čini se mnogo bolja u odnosu na prethodni pokušaj. Sarajevo EJOF pokušaj drugi. Glavni grad Bosne i Hercegovine i Istočno Sarajevo trebali bi 2019. godine biti domaćini Evropskih olimpijskih igara mladih pod vodstvom novog organizacijskog nukleusa. Kako bi pomogli u organizaciji igara, članovi delegacije Evropskog olimpijskog komiteta danas su u obilasku borilišta. Sretni smo što smo upoznali veoma entuzijastičnu grupu ljudi koji će organizovati EJOF 2019. To je ohrabrujuće u odnosu na posljednji put kad smo bili ovdje. Nadamo se da ćemo imati najbolje uslove za sve delegacije koje dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Najteže prepreke organizaciji o kojima se razgovaralo bili su novac i politika. Budžet je problem svake zemlje. Nemojte misliti da je u drugim zemljama drugačiji. Budžet je uvijek veliko pitanje i uvijek je ograničen. Ono što je važno je želja ljudi da uspiju unatoč svim ograničenjima. To je ono što ovdje osjećam i zaista sam sretna, jer ovo je veliki korak unaprijed u poređenju sa prethodnim pokušajem. Domaći timovi koji rade na organizaciji EJOF-a 2019. tvrde, bit ćemo spremni. Najbolje što možemo je da pripremimo ljude na vrijeme, da pravovremeno angažimo timove u različitim odsjecima ove priče. Ja nekako vjerujem da mi već imamo dosta iskustva, da imamo još i dovoljno vremena u organizacionom smislu da ovo pripremimo. Naravno, morat će nas pratiti ove ostale stvari koje se tiču prije svega obezbeđivanja dovoljno novčanih sredstava. Dvije godine čini se dosta vremena za pripremu i najbolju moguću organizaciju u skladu sa mogućnostima. Ipak sat brzo otkucava. Igre mladih za Bosnu i Hercegovinu značile bi dokaz da se možemo nositi sa sličnim izazovima. Neuspjeh bi s druge strane izbrisao i zadnji tračak kredibilnosti u organizacijskom i sportskom smislu. Haris Mrkonja, N1 Sarajevo. Od 14 nominacija, musical La La Land osvojio je 6 Oscara na 89. dodjeli nagrade Američke akademije za filmsku umjetnost i znanost, i to za režiju, glavnu žensku ulogu, fotografiju, glazbu, pjesmu i scenografiju. Film Mjesečina proglašen je za najbolji film. Svečanost je međutim obilježio skandal i najveći kaos na pozornici u povijesti dodjele Oscara. La La Land. I'm sorry. No. There's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture. Moonlight, Best Picture. Šok i razočaranje, pa smijeh i sreća. Postava Mjesečine na kraju se penje na pozornicu i kupi glavnu nagradu za svevremensku priču o ljudskom samootkrivanju, prvom filmu LGBT tematike koji je osvojio Oscara. Uz onaj za najbolji film i adaptirani scenarij, dobio i nagradu za sporednu mušku ulogu za koju je kao prvi glumac muslimanske vjere nagrađen Mahershala Ali. Emma Stone, La La Land. Ekipa La La Landa, iako razočarana, ipak osvaja najviše Oscara. 6. Među ostalim za režiju, glavnu glumicu, glazbu, filmsku fotografiju.
Voditelj ceremonije, komičar Jimmy Kimmel, imao je ove godine plodno tlo za komentare. Neki od vas popet će se ovdje i održati govore o kojima će predsjednik Sjedinjenih Država velikim slovima tweetati oko 5 ujutro kada mu prorade crijeva. A govora s porukom nije nedostajalo. Flesh and blood actors are migrant workers. Mnogi glumci su migrantski radnici. Mi putujemo diljem svijeta i stvaramo priče, živote i ne možete nas podijeliti. Kao Meksikanac, Latinoamerikanac, kao migrantski radnik, kao ljudsko biće, protiv sam bilo kakvog zida koji nas razdvaja. As a human being, I'm against any form of wall that wants to separate us. Do dobitnika za najbolji strani film iz Irana, u čije je ime nagradu primila iransko-američka svemirska inženjerka. My absence is out of respect. Moje odsustvo je znak poštovanja za ljude moje zemlje i one iz 6 ostalih nacija koje su omalovažene nehumanim zakonom koji brani ulaz imigrantima u SAD. Dijeljenje svijeta u kategorije nas i naših neprijatelja stvara strah. Filmaši svojim kamerama razbijaju stereotipe različitih nacionalnosti i religija. Oni stvaraju empatiju između nas i drugih. Empatiju koju danas trebamo više no ikad. An empathy which we need today more than ever. Nagrada za kratki dokumentarni film otišla je Bijelim kacigama. Imamo kratku poruku od Rajda Saleha, voditelja Bijelih kaciga. Naša organizacija vođena je stihom iz Kurana, spasiti jedan život je kao spasiti cijelo čovječanstvo. Mi smo spasili 82.000 civila. Pozivam sve koji čuju moje riječi da spriječe krvoproliće u Siriji i diljem svijeta. Ovim momcima lako je osjetiti se zaboravljenima. Rat traje 6 godina. Molio bih vas da ustanete i podsjetite ih da brinemo da se ovaj rat zaustavi. Donald Trump nije tvitao. Ivana Dragičević, N1. I na kraju dnevnika, vremenska prognoza. Uživaj u zamamnom okusu i bogatstvu povrća koje ti donose Podravka krem juhe. Napravi juhu. Stvori osjećaj. Podravka. Dobra večer. Danas smo uglavnom započinjali uz dosta oblaka, zatim sve više sunca, no vrijeme je obilježilo jačanje južine te iznad prosječnu toplinu koja ona donosi. Sutrašnje temperature bit će i još malo više od ovih vrijednosti, to jest izglednije će biti ovakve dvadesetice. Nalazimo se pod utjecajem polja povišenog tlaka, a u izraženom jugozapadnom i zapadnom strujanju pristiže nam i taj znatno topliji te razmjerno vlažan zrak. U takvim okolnostima prema večeri i tijekom iduće noći djelomice pa i pretežno vedro, uglavnom prema sjeveru i sjeveroistoku, no u zapadnim i južnim krajevima zadržavat će se nešto više oblaka, tek mjestimice uz malo kiše ili rosulje. Sporadično koja kap u tim područjima može pasti i sutra, no u većem dijelu Bosne dosta sunca, osobito prema istoku i sjeveru. Kasnije poslije podne, osobito navečer, jače će se oblačiti, a kiša će biti sve izglednija i češća u većem dijelu Hercegovine te na jugozapadu. Biće i razmjerno vjetrovito uz umjeren do jak jugozapadnjak i jugo, vjetar pritom u gorju, pa ponegdje i u samoj krajini može imati čak olujne udare. Najniže temperature tijekom iduće noći više nego noća, s većinom između 4 i 8, rijetko gdje niže od toga, a u Hercegovini i nekoliko stupnjeva više. Najviše dnevne temperature uz izraženu južinu slične ili još malo više nego danas, uglavnom između 14 i čak 19 stupnjeva, a češće će biti i one spomenute dvadesetice. U noći na srijedu i glavninom u prvom dijelu srijede, dakle, jače na oblačenje s kišom moguće na jugu i grmljavinom. Zapuhat će prolazno i sjeverni vjetrovi, pa je u gorju uz pad temperatura vjerojatna i susnježica, a rijeđe i snijeg. Ipak bit će to tek kratkotrajno zahlađenje, već poslije podne sa sjeverozapada razvedravanje, a u četvrtak posvuda, osobito na jugu, uz dosta sunca. Nakon nešto hladnijeg jutra, danju ponovno toplije, a valja računati po kotlinama i uz rijeke te jezera na pojavu magle ili sumaglice. Izglednije ipak u petak, no ubrzo će se i one izdizati, pa će danju sunčano svakako prevladavati. Ugodna večer, toliko vremena. Uživaj u zamamnom okusu i bogatstvu povrća koje ti donose Podravka krem juhe. Napravi juhu, stvori osjećaj. Podravka. Gledali ste dnevnik, sve informacije potražite na našem portalu n1info.com kao i na društvenim mrežama. Vidimo se u dnevniku u 22 sata. Do tada, lijep pozdrav.